Hrvatski narode, Božja providnost i volja našeg saveznika, te mukotrpna višestoljetna borba hrvatskoga naroda i velika požrtvornost našeg poglavnika doktora Ante Pavelića, te ustaškog pokreta u zemlji i inozemstvu, odredili su da danas pred uskrsnuća Božjeg sina uskrsne i naša nezavisna hrvatska država. Pozivam sve Hrvate, u kojem god oni mjestu bili, a naročito sve časnike, dočasnike i momčad cjelokupne oružane snage, da drže najveći red i da svi s mjesta prijave zapovjedništvu oružane snage u Zagrebu, mjesto gdje se nalaze. Cjelokupnu vlast i zapovjedništvo cjelokupne oružane snage preuzeo sam danas kao punomoćenik poglavnika. God i Croats! Za Homeland ready!